Poštovani gledatelji 24 sata, dobro večer. Potraga za mladim Splićaninom koji je nestao na Staru godinu u Beogradu, Matejem Perišom, ušla je u šesti dan i za sada je bez rezultata. Danas se u potragu za mladićem uključio i ministar unutarnjih poslova Republike Srbije Aleksandar Vulin. On je jedno vrijeme proveo na patrolnom brodu ploveći rijekom i poručio je kako je policija poduzima sve kako bi mu ušla u trag. Znači, rekao je da su angažirali žandarmeriju, riječnu policiju, dronove, no za sada još i dalje bez rezultata. Također je kazao kako ga Aleksandar Vučić, predsjednik Republike Srbije, svaki dan ispituje kako napreduje potraga. Dodao je i kako je policija za sada razgovarala sa konobarima iz noćnog kluba Gotik, sa članovima osiguranja, sa prijateljima Mateja Periša, da je izuzela sve snimke sa video kamera i da za sada dalje rade na rekonstrukciji svog događaja. Napomenuo je kako je utvrđeno da u klubu u trenutku dok su tamo bila sedmorica Splićana, znači to je bilo u noći sa 30. na 31. prosinca, nije bilo nikakvog nasilja. Ono što se sada znamo sa sigurnošću, što smo već nekoliko puta rekli, da je Matej sa šestoricom prijatelja došao u Beograd 30. prosinca. U 17.50 sati smjestili su se u iznajmljeni stan na Dorčalu. Ekipa je bila vesela, a oko 22 sata krenuli su u izlazak. Otišli su na neku večeru, a potom su završili u noćnom klubu u Gotik. U jednom trenutku njegovi prijatelji primijetili su da Mateja nema, no nisu obraćali previše pozornosti na tu činjenicu. Mislili su da je otišao možda na WC ili negdje tu van, da će se uskoro opet pojaviti. Tako da su se njegovom nestanku izvijestili policiju tek 31. znači na Staru godinu oko 18 sati. Vulin kaže da je to bilo kasno. Po svemu sudeći, potraga će ući u sedmi dan, a sa svim novim i relevantnim informacijama o tome kako napreduje ova dramatična potraga, javit ćemo se na svim platformama 24 sata. Dragi gledatelji, želim vam laku i ugodnu noć.